Želim vam svima sve najbolje u ovoj godini. Puno zdravlja, veselja i svega ostalog, a onda i sportskih uspjeha. Počeo je tako trener Grujevski prvo ovogodišnje obraćanje svojoj momčadi jesenskim doprvacima treće lige. Zadovoljni smo sigurno s rezultatom. Mislim da smo mogli još i čak dva boda, tri imati više. Međutim, na kraju kad se sve zbroji, stvarno je tu. Rezultat je svakako zadovoljavajući svih nas, s obzirom da je naš plan da uvijek u svakom dijelu polusezone, sezone priključimo dva, tri mlada igrača iz omladinskog pogona koji stvarno naviru. Većina momčadi satkana je od juniora i kadeta koji ponosno nose boje kluba. Tako se prvoj momčadi nametnuo i 17-godišnji Franko Bosančić, koji će na kraju sezone crveni dres Grobničana zamijeniti onim plavo-bijelim Osijeka. Igrao sam Kvarnersku Rivijeru pred dvije godine i tamo smo igrali protiv njih. Tad smo vidjeli i prošle godine kad smo igrali seniori tu protiv Osijeka. I onda smo vidjeli i na ljetu sam bio gore na probi i zadovoljio sam, a sad sam ostao tu, trebao sam ići na zimu, ali sam ostao zbog škole jer je važno završiti školu i onda smo se dogovorili da na ljeto prelazim kod njih. Ipak ostaje žal što Grobnik nije zamijenio Rujevicom. To je istina tu jer Rijeka je ipak naš klub tu i malo ono, nije sve jedno ne igrati tu, a onda prilika za Osijek. A put Osijeka sigurno neće najbolji strilac Grobničana u povijesti i nekadašnji igrač Rijeke Dražen Pilčić. Nakon posla odlazi na trening, a poslije službenih utakmica zbraja golove. Sad sam na 148 prvenstvenih golova. Za kup još ne znam, nisam baš ni brojao, ali nek bude 200 pa ću biti sretan. Evo, to pa se mogu ostaviti. Odmarali smo maksimalno, znači mjesec i pol smo bili na pauzi. To sam maksimalno iskoristio, niti mali nogomet, ništa, baš sam se posjetio obitelji i odmoru. I evo, mogu reći da sam jedno čekao da počne trenirati, da počnu trenizi i tako sad smo spremni za dalje. Prvu momčadu s trenera Dušana Grujevskog vodi Siniša Linić. Daleko od prvoligačkih travnjaka svoj mir je pronašao u trenerskom radu, no i dalje s jakom željom za loptom. Bila je to operacija noge, pa onda me to zeznulo, ali ne dam se, evo, malo i privatno treniran, imam malo kilažu, malo poveću, ali mjesec dana priprema, nego će to splasnut za dvije, tri lopte dat, mi da ću biti spreman. Nakon toliko godina opet i fali taj travnjak, s tim da godine idu, da će biti svega manje i manje, ali koliko se još može, to ćemo izdržati, još jedne pripreme. A iza još jednih priprema kreće prvenstvo u koje Grobničan ulazi iz druge pozicije sa svega 6 bodova zaostatka za vodećom Opatijom. Ambicije Grobničana su naravno uvijek da budemo pri vrhu koje god lige se mi takmičimo. Međutim, ajmo reći da korak više ipak treba i malo neke druge stvari posložiti. Naravno da tu onda treba naći neke malo jače sponzore, ipak je tu i taj financijski dio kolača znatno, znatno veći, ali ako se ukaže prilika, zašto ne osvojiti treću ligu, a onda ćemo vidjeti šta će biti dalje. Prvenstvo se nastavlja 29. veljače, kada Grobničan u goste stiže deveta momčad lige Vinodol.